Povremeni reprezentativac Bosne i Hercegovine Sanjin Prcić u potrazi je za novim klubom nakon što je zvanično raskinuo ugovor sa francuskim Strasbourgom. Pod ugovorom sa ovim francuskim prvoligašem Prcić je bio od ljeta 2019. godine i u međuvremenu je odigrao više od 100 utakmica, međutim kako u posljednje vrijeme nije imao najbolji status između dvije strane, dogovoreno je kako je najbolje da se raziđu. Na raskidu saradnje je insistirao sam Prcić, zbog kojeg zbog minutaže nije bilo na posljednjim okupljanjima reprezentacije, odigrao je samo 3 utakmice ove sezone u Francuskoj, ukupno 88 minuta, zadnji nastup je imao 3. septembra prošle godine. Još uvijek nije poznato gdje bi 30-godišnji igrač sredine terena mogao nastaviti svoju karijeru. Nedavno je francuski L'Equipe pisao Prciću i interesovanju drugoligaša ove zemlje Bordeauxa i Auxerrea za njegovo dovođenje na ljeto.